Pa evo, htio bih se samo osvrnuti i komentirati kratko tu kapitalizaciju HEP-a što čujemo da će se desiti. Čujemo da to ovih dana je iz ministra financija i predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Znači, to je samo dokaz onoga što smo već duže vremena govorili, da je HEP firma koja će biti u gubicima oko 10 milijardi. I ovo neće, ovo će biti sad dokapitalizacija, jer HEP je jednostavno ostao bez sredstava i vjerujem da će do kraja godine biti još jedna dokapitalizacija, jer HEP, ono što smo rekli cijelo vrijeme, nešto kupuje primjera po 250, a prodaje po 40 i to je neizdrživo. Samo bi hrvatski građani morali znati da će sav taj dug koji ima HEP se sanirati iz proračuna Republike Hrvatske. A proračun Republike Hrvatske pune svi građani Republike Hrvatske. To je jako bitno da naš narod koji to gleda da zna. Znači, ništa ne dobijate, sve što ste sad dobili, sve ćete to kasnije platiti sa kamatom. Znači, to što radi premijer Plenković, to stvarno više nije normalno. Taj čovjek nama govori, mislim, on je počeo pričati o svinjskim lopaticama i carskom mesu. Ja ne znam, on se ponaša kao neka bakica u nekakvoj kuhinji. Mi sad u Domovinskom pokretu od njega očekujemo da jedan dan dođe sa receptom kako se pravi carsko meso. Ili da izna nekakvu kuharicu sa ovim proizvodima kojima su oni zamrznuli cijene. Evo, ja očekujem da će premijer Plenković doći u Sabor sa novim receptima i sa novom kuharicom i da će nam to sve prezentirati, da će ga na tu prezentaciju dovesti Dekanić, župan iz Vukovarsko-srijemske županije. Hvala vam lijepo.